Kako balansirati hormone nakon histerektomije? Pokušaj uravnoteženja hormona nakon histerektomije može biti izazovan i iscrpljuće. Najčešći način za to je proći sintetsku ili bioidentičnu nadomjesnu hormonsku terapiju koju nadzire liječnik. Iako ove terapije mogu pružiti na najbolji od, pomoć u ishrani, vježbanju i kemikalijama s kojima redovito dolazite u kontakt može također pomoći. Važno je imati hormonsku ploču koju će obaviti stručnjak prije nego što se podvrgne histerektomiji. To da je i vama i vašem liječniku početnu liniju gdje su razine vašeg hormona prirodno bile prije histerektomije, što je ključ za uravnoteživanje hormona nakon histerektomije. Za hormonsku nadomjesnu terapiju, liječnik će vjerojatno propisati mješavinu estrogena i progesterona. Svakako porazgovarajte sa svojim liječnikom o razlici između sintetičke i bioidentične hormonske terapije, jer svaka predstavlja različite rizike i izazove. Kod nadomjesne hormonske terapije, važno je napomenuti da simptomi kao što su vruće trepće, promjene raspoloženja, vrtoglavica i nesanica uzrokovane neravnotežom hormona neće nestati preko noći. Hormonska nadomjesna terapija je namijenjena vraćanju vaših hormona na osnovnu razinu vašeg tijela i zadržava ih do kraja života. Količina i tipovi progesterona i estrogena koji su potrebni za postizanje tog cilja mogu zahtijevati prilagođavanje kako u početku, tako i kasnije na putu prema starosti. Bliska suradnja sa svojim liječnikom ili stručnjakom za hormone je ključna za uspjeh hormonske nadomjesne terapije. Osim što se podvrgavaju hormonskoj nadomjesnoj terapiji, promjena prehrane može u velike pomoći da uravnotežite svoje hormone nakon histerektomije. Kemikalije imaju jak učinak na hormone, tako da konzumiranje organskog voća i povrća i izbjegavanje teško prerađene hrane može odigrati važnu ulogu u osiguravanju da hormonska terapija koju prolazite radi na svom punom potencijelu. Također je važno izrezati bilo koje crveno meso ili mliječne proizvode koji sadrže dodane hormone, jer oni mogu promijeniti učinke zamjene hormona na vašem tijelu. Vježbanje nekoliko puta tjedno također vam može pomoći da uravnotežite hormone nakon histerektomije. Tijelo vježba pomaže ublažiti i depresiju i anksioznost, što vam može pomoći da zadržite hormone pod kontrolom. Unatoč tome, povišena brzina otkucaja srca tijekom dugog vremenskog razdoblja može zapravo promijeniti razinu hormona na gore, pa je važno nositi monitor otkucaja srca i održavati nisku brzinu otkucaja srca kada vježbate. Osim hormonske nadomljesne terapije, prehrane i vježbanja, obraćajući pozornost na ono što čistite može pomoći uravnotežiti hormone nakon histerektomije. Trebali biste izbjegavati sve vrste sredstava za čišćenje s kemikalijama, osobito petrokemikalijama, i držati se prirodnih proizvoda kao što su ocat, soda za pečenje ili pakirani proizvodi za čišćenje označeni kao zeleni ili svi prirodni. Ako slijedite sve ove prijedloge i blisko surađujete sa svojim liječnikom, trebali biste moći uravnotežiti svoje hormone i osjećati se kao stari ili bolje u tren oka.